Imala sam sreću da nismo odgajani u mržnji, niti brat, ni ja. I stvarno ja ne zamjeram nikome ništa. S druge strane, to se naravno ne može zaboraviti. To je ta tuga s kojom ja živim svaki dan, ali nemam mržnje. Mene osobno najviše što me boli kad odem u Vukovar, kad me pitaju odakle sam. Mislim, ja njima samo još jedna Riječanka koja je došla na godišnicu pada Vukovara. I to me najviše boli. To ukradeno djetinjstvo i taj ukradeni identitet. Prvi mamini prijatelji su bili pravoslavne vjeroispovijesti i muslimani, tako da meni je to bilo nešto najnormalnije. Ja nisam osjećala tu mržnju, niti da se ne trebam družiti sa Srbima. Ne mogu ne stati dalje u Vukovar, da. Baš zbog te podijeljenosti. A to je ono što je strašno, živjeti u prošlosti, to nije život.